Dragi čitatelji direktnih informatora, veselje, veselje i samo veselje. To je to. Danas smo ugošćeni u prekrasnom beach baru Šumi more. Zašto se tako zove? Zato što more šumi upravo ovdje ispred nas. A čemu razlog ovog snimanja našeg? Ugošćeni smo kod našeg prijatelja Marka Ristića, jednog od najboljih svjetskih koktel majstora, koji je nagrađen nedavno i ide na jedan poseban put, a o tome će vam nešto Marko reći. Marko, gdje ideš, gdje pići, živio Marko? Pićim na Dominikanu, 29.9. i u Dominikanu mislim spojiti Haiti i mislim spojiti još jedno putovanje, a to će biti najvjerojatniji Kuba. Još radim na tome, pa ćemo vidjeti. Dakle, što svrhu koktela i dalje majstoriranja koktelima, tako? Odlično, bravo. Sad će nam Marko pripremiti neke koktele koje ćemo mi sad snimiti, zabilježiti kako se to radi, kako to radi vrhunski majstor i usput ćemo i naravno probati. To je naša prednost. Marko, što koktele radimo? Pa napravit ćemo jedan gin and grapes i jedan mai tai. Odlično. Egzotika je u pitanju. Ok. Šibaj Marko, mi te puštamo, šibaj. Evo ga. Daj mi dupu, volite, dupu dvije, daj. Opa, evo ovako. Ej, snimamo dalje cijelu, snimamo piramidu. To je to. Stavit ćemo malo borovnica gore. Stavit ćemo malo ananasa, to će biti za bakića. A sad slijedi drugi, koktel broj 2. Koktel broj 2. Svježi voća, malo limuna. Svježe voće, limun. Naučit ćemo i mi raditi koktele, možda i vi nešto naučite ćemo. Stavit ćemo šum mora, stavit ćemo i sunce, pošto je sezona. To je to. Doživite i vi kraljevski tretman poput nas ovdje u Šumi more, beach baru, by Marko Ristić kokteli i by Dejan Bakić reportaža. Živjeli ljudi moji, sve najbolje. Ljudi, pozdrav. I zapamtite, veselje, veselje i samo veselje. Pozdrav.